S prijateljicom hodaš po glavnom trgu grada Zagreba, Jelačićevom trgu. Šećete tako, okružene zgradama, sve što čujete je mahat krila golubova i naravno jedno troje ljudi koji prodaju kalendare. Te odjednom, iznenada, baš kada si gledala koliko para su ljudi pobacali u Manduševac, prijateljica te tresne po ramenu i kaže: si znala da je ovo prva četverokatnica u Zagrebu? Šta? Lik, ova zgrada ima onak 5 katova. Nemoj biti zabrinuta, tvoja prijateljica nije luda, ovo je doista prva četverokatnica u Zagrebu. A izgradio ju je najbogatiji hrvatski farmaceut 20. stoljeća, tvorac čudotvornog napitka za kojim je ludilo pola svijeta. Eugen Viktor Feller. Eugen Viktor Feller, to je ovaj farmaceut kojeg sam spomenula u uvodu, rođen je 26.1.1871. u gradu Lavovu, smještenom na zapadu Ukrajine. 1892. u Černovcima završava farmaceutski diplomski studij, te nakon godine dana rada u poljskoj vojnoj ljekarni smještenoj u Przemislu odlazi u Hrvatsku. Prva postaja mu je bio Karlovac, gdje je radio u ljekarni Zlatnom orlu. Zatim, nakon godine dana, odlazi u Pregradu gdje radi pod vodstvom Adolfa Alfonza Thierrya u ljekarnik Anđelu Čuvaru. Ovdje se upoznaje sa samim procesom proizvodnje lijekova. Osim upoznavanja sa farmacijom, upoznavao se i sa drugom vrstom kemije. Ako me kužite, ovdje upoznaje buduću ženu Idu, sa kojom će imati 12 djece. Eugen i Ida Feller odlaze u Grubišno polje, gdje Eugen završava klinkveni. Fancy riječ za 5-godišnji period u kojem mladi farmaceut radi kao pripravnik u ljekarnama, a time dobiva pravo otvoriti i vlastitu ljekarnu. U Grubišnom polju Feller postaje vlasnik ljekarne Crvenom križu, u kojoj 1897. počinje sa proizvodnjom svojeg slavnog Elza Fluida. Elza Fluid, o kojem ćemo kasnije još puno pričati, bila je uglavnom smjesa raznih biljnih ekstrakata, soli i alkohola. Također, u Grubišnom polju ne započinje samo sa proizvodnjom Elza Fluida, ako me kužite, tamo mu se rađa sin Ferdinand i kćerka Elizabeta, po kojoj je lijek i dobio ime. Feller zatim razmišlja o proširenju svoje proizvodnje, pa kupuje ljekarnu u Donjoj Stubici, koja je bliža i bolje povezana sa Zagrebom. Ovdje počinje na veliko proizvoditi Elza Fluid. Znači, za tim flaširanim čudom svijet je početkom 20. stoljeća poludio ko za fidget spinnerima 2017. Austro-Ugarska, Italija, Njemačka, Francuska, Engleska, Egipat, Iran, čak i perzijski šah, svi su htjeli Fellerov napitak. Elza Fluid bio je reklamiran kao čudotvoran pripravak koji liječi sve živo i mrtvo. Evo vam kratak popis. Upale, prehlade, reumatične bolesti, bolovi u zglobovima, zubobolje, probavni problemi, slabost u mišićima ili živcima. Nakon Elze Fluid, stari moj, to više ne postoji. Dakle, ako dobijete prehladu ili vas boli grlo, samo uzmite Elza Fluid i u tren oka ćete biti ok. Ako vam baku ubija migrena, nek si popije Elza Fluid i eto već sljedeći dan može ponovno neometano uvjeravati susjeda da u krovu njene kuće nema azbesta i da to što njegovi klinci nešto kašlju nema veze s njom i nek piju Elza Fluid, bit će im bolje. Osim tih zdravstvenih problema, Elza Fluid kao pravi svemogući napitak rješavao je kozmetičke probleme. Koristio se za masažu, osvježavao je i čistio kožu, njegovao kosu, neke žene su tvrdile da je pomlađivao. I da izdvojim, jer stvarno zaslužuje izdvajanje, jedan od Fellerovih obožavatelja tvrdio je da je bio slijep 5 godina, te da mu je baš Elza Fluid povratio mogućnost vida. Ludo! Ovaj globalni uspjeh Elze Fluida donio je Felleru naravno i ogromnu količinu novaca. Imate i jednu nepotvrđenu priču koju možete pogotovo na internetu često naći, a to je da je Feller imao velike profite i u Americi. Da se razumijemo, ovaj napitak je prema opisu bio praktički biljni liker, što ga je prema pričama činilo neopisivo popularnim tijekom prohibicije. I tako sada dolazimo do jedne zgrade, izgrađene početkom 20. stoljeća na zahtjev našeg moćnog farmaceuta. Zgradu u pitanju projektirao je Vjekoslav Bastl, jedan od najznačajnijih arhitekata u Zagrebu. Uz Fellerovu kuću projektirao je i zgradu Etnografskog muzeja i kuću Josipa Kalina. Ovaj trgovačko-stambeni objekt, napravljen u stilu secesije, smješten je na uglu Jurišićeve ulice i Trga Bana Jelačića, na današnjoj adresi Trg Bana Josipa Jelačića 11. Po nacrtima i dokumentaciji predanoj 1905. izgrađena je po prvi put u povijesti Zagreba zgrada sa 4 kata. Doduše, ta 4 kata prisutna su na zapadnoj strani, dok su samo 3 kata dignuta na strani Jurišićeve ulice. 1906. gradsko poglavarstvo dobiva zahtjev za reklamni natpis od željeza, na kojem bi pisalo što je Elza Fluid, to se zna.
Ovaj natpis uz kasnije uklesanu bocu Elze Fluida na samom kutu zgrade, koja by the way izgleda brutalno, ostavljala je snažan dojam među Zagrepčanima. Kritike projekta stizale su s različitih strana. Konzervativni Izidor Kršnjavi, ljut na samopromotivnog diva u centru Zagreba, je jednom prilikom izjavio da želi djelo jednog člana mladog kluba hrvatskih arhitekata razrušiti topovima ili prekriti velikom pokretnom stijenom. Dok Antun Gustav Matoš kuću smatra Fellerovim prospektom za Elza Fluid i neukusnim hramom boginji Elzi. Ti komentari Fellera nisu baš posebno dirali. Po poznatoj anegdoti, nakon što je poznanik upitao Fellera pomaže li doista Elza Fluid, on je odgovorio: kako ne bi pomogao kad je meni pomogao da podignem prvu četverokatnicu na Jelačić placu. Apsolutna legenda. Malo izmijenjenu vrstu ove anegdote je spomenuo i Fellerov praunuk u intervjuu za Jutarnji list. Nakon što je Fellerovu zgradu preuzeo poduzetnik i bankar Otto Stern 1927. izdana je građevinska dozvola za izgradnju 5. odnosno 4. kata te preradnju 1., 2. i 3. kata. Uz nadogradnju katova objekt je promijenio i svoj vanjski izgled. Najuočljiviji je bio gubitak promotivnog sadržaja vezanih uz Elza Fluid. Zgrada je bila ogoljena. Pothvate ove modernizacije prema nacrtima Petera Behrenca vodio je Ignjat Fischer, inače arhitekt koji je projektirao susjednu gradsku štedionicu s gradskom kavanom koju godinu prije. A nakon Šternove smrti 1934. u ostavini zgradu nasljeđuje Vilim Ondrušek. Tijekom godina zgrada je imala par preuređenja unutarnjeg prostora, dok je izvana ostala uglavnom gola. Jedine jako vidljive promjene su bile izmjene reklamnih sadržaja na pročelju. Stella Fatović-Ferenčić i Jasenka Ferber-Bogdan doslovno su iz pepela izvukle informacije o Elzi Fluid i Felleru. Velika većina informacija koje ste do sad čuli su one ili otkrile ili potvrdile u svom fenomenalnom istraživačkom radu koji je trajao desetljećima. Meni možda najluđa informacija koju su otkrile je ta da Eugen Viktor Feller uopće nije njegovo pravo ime. Odnosno, po zapisima u knjizi rođenih židovske zajednice u Lavovu, upisan je po imenu Izak Eizik, ali zbog političkih uvjeta koji su se priklanjali antisemitizmu, on mijenja ime. Njih obavezno moram istaknuti jer ćemo u narednim minutama pričati o marketinškim strategijama koje su bile temelj Fellerovog uspjeha, a bile su u potpunosti neistražene do relativno nedavno. To jest do 2018. kada Fatović-Ferenčić i Ferber-Bogdan objavljuju znanstveni rad pod nazivom Otac i sinovi, članovi obitelji Feller u kontekstu početaka reklamnog oglašavanja u Hrvatskoj. Ono što je bio jedan od glavnih razloga brzog i širokog rasprostranjenja Elza Fluida bio je genijalno osmišljen način reklamiranja. Velikom broju europskih stanovnika na prijelazu iz 19. u 20. stoljeće obrazovanje nije bilo dostupno, te je to dovelo do osjetnog raslojavanja društva. Feller se orijentirao na proizvodnju propagandnih materijala kojima je srž ležala u mogućnosti identifikacije čitatelja sa subjektom koji se susreće s čudotvornim djelovanjem Elza Fluida. Autorice ističu metode kojima je Feller približio proizvod čitateljima. S jedne strane imamo oglase u pučkim kalendarima. Pučki kalendari bili su lako dostupno i popularno štivo, čija se primarna publika asocirala s nižim obrazovanjem. Većina objavljenog promotivnog sadržaja u pučkim kalendarima bile su anegdote ljudi koji su na vlastitoj koži osjetili da Elza Fluid stvarno funkcionira. Tekstovi su pisani u narječjima, što je doprinijelo uvjeravanju čitatelja da je riječ o iskazu stvarne osobe iz puka. A tom dojmu su pridonosili i grafički prikazi oboljelih, skromno obučenih ljudi. Ove su priče bile i prezentirane na način da se lako dalje šire usmenom predajom. Na primjer, ovaj svjedok kojeg sam spomenula da tvrdi kako je progledao nakon 5 godina. Mislim, tko neće to sutra ispričat Marti iz ureda? Nadalje, autorice se osvrću na nerijetku sakralnu ikonografiju koju Feller pridružuje svojem proizvodu kako bi čitatelj podsvjesno poistovjetio njihove čudotvorne efekte. Feller je svojim reklamnim sadržajem ciljao mnogobrojno, uglavnom nepismeno, ruralno stanovništvo. Zato je intenzivno koristio baš pučke kalendare kao medij za oglašavanje. Marketing preko pučkih kalendara započinje 1898. a osim Fellera, njima su se koristili i drugi ljekarnici. Fellerov najstariji sin Ferdinand, kasnije na poprilično hladan način, ističe važnost i moć kalendara u svojoj publikaciji o kolektivnoj propagandi. Za propagandistu još uvijek ostaje znatna činjenica utjecaja što ga kalendar vrši na pučku psihu i činjenica da se kalendar čita, zbilja čita, na tenane, od prve do zadnje stranice,
predano i opetovano kroz čitavu godinu dana. Između kalendarskog štiva i oglasnog dijela za čitatelja ne postoji bitna razlika. Sve je to jedna te ista tendenciozna literatura koja tako prija simplicistički realnom duhu svake u kulturi oskudne sredine. S druge strane, autorice primjećuju kako su oglasi u dnevnom tisku kojeg uživaju viši slojevi društva, drugačije sastavljeni. U njima se napuštaju priče i ilustracije iz ruralnog života, a na njihovo mjesto dolazi više generalnih informacija o lijeku i ilustracije finije obučene gospode. Uglavnom, ovisno o platformi u kojoj objavljuje, Feller vješto peca svoje nove mušterije. Eugen Viktor Feller umire 15. studenog 1936. u 65. godini života. Pogon i ljekarnu u Donjoj Stubici nasljeđuje i održava njegova obitelj, konkretnije sin Kazimir, također farmaceut po struci. Dolaskom NDH Kazimir je morao ispuniti izjavu o rasnoj pripadnosti, a kako je prema stajalištu apotekarske komore bio smatran Židovom, oduzeta mu je koncesija ljekarne. 1942. Kazimir, njegova supruga Iluška i 10-godišnji sin Ivan deportirani su u ustaške logore. Kazimir je ubijen u Jasenovcu, a supruga i sin umiru u Staroj Gradiški. Feller se kroz život formirao uspješnog i lukavog poduzetnika, ostavivši pritom trajni trag u povijesti Zagreba. Neki njegovi istupi, drske samopromocije, danas čak ostavljaju šarmantan dojam, ali o njegovom karakteru govore i brojna dobrotvorna djela. Za vrijeme rata često je davao novčane donacije udovicama pokojnih ljekarnika, te otvorio zakladu za pomoć poginulim vojnicima. Također, u više navrata je pružao pomoć siromašnijim stanovnicima Donje Stubice, posebno se fokusirajući na pomoć djeci. Dakle, iz ovog možemo zaključiti da Elza Fluid u nekim slučajevima stvarno pomaže.